Pozdrav dragi ljudi, ja sam Mato Topić, dobrodošli u novi video. Kuća na moru. Zamisli sad, prijatelju moj, to. Tamo u daljini onako, more, zalazak sunca, plaža, galebovi vrebaju, tamo čuješ ih nešto da se svađaju, svjež zrak, čuješ one zvukove vjetra, valova kako udaraju od neko kamenje, gledaš taj zalazak sunca, pokraj tebe je osoba koju voliš, piješ neko vino, grickaš suncokret. Dobro, suncokret ovo bi izbacili, ali dakle, uživaš na moru. I puno puta kada razmišljamo o nekom uživanju, razmišljamo o nekom odmoru, zna nam se stvoriti slika da smo negdje na moru, na nekoj plaži, imamo kuću na moru, odmah uz more i tako. Vi koji živite na moru, ok, živite na moru, ali govorim onako retorički više u nekoj slici. Iz razloga pošto puno puta sve ono što imamo u životu i sve za što radimo, za što se borimo, zapravo podvrgavamo to jednoj ideji i idemo u tom smjeru kako bi to ostvarili. Bio to odmor ili bila to stvarno neka kuća kako bi mogli tamo uživati i odmarati se. To nije neka ružna slika da sad kažemo joj, treba to izbaciti iz naših glava. Da, pa čak ako se čovjek trudi, ako može si priuštiti lijep odmor, zašto ne? I naravno da je to na jedan način i zasluženo, ako već je, ako nije, onda nije. Ali u principu događa nam se često jedan problem da sve činimo kako bi došli do toga, ali nismo se nikad zapitali. Umjesto da razmišljamo o kući na moru, koliko često smo razmišljali o moru u kući? Dakle, govorim isto slikovito, ne doslovce da imamo u kući more, nisam pukao psihički, nemoj se brinuti, ali da imamo odmor, ono što maštamo, ono o čemu sanjamo, ona neka naša oaza mira, mjesto na kojem se osjećamo ugodno, sretno, mjesto na kojem želimo uživati, da to bude naš dom. Koliko često smo sve naše usmjerili da zapravo u toj kući već imamo sve što nam je potrebno. Što nam je to potrebno da budemo stvarno u životu sretni i ispunjeni ljudi? Potrebna nam je osoba koju volimo, do koje nam je stalo, koje je stalo do nas. Potrebni su nam naravno dakle naši bližnji. Potreba nam je blagoslov, mir u srcu, da možeš mirno, lijepo zaspati, da se osjećaš ugodno i prihvaćeno. Da je to mjesto na kojem osjećaš da je sve na svome mjestu. I sad, mi puno puta se trudimo i sve dajemo u svome životu za nešto deseto, nešto što ne postoji, nešto što eventualno može doći i ne mora, a i kada dođe, dođe na neko kratko vrijeme. A ne zapitamo se što je ono što činimo da svaki dan nam bude tako. Obaveze, tu su evo, pogotovo ako si roditelj, djeca, milijun je tu nekih stvari koje se treba obaviti, ne možeš ti naravno svaki dan uživati. Ali žao mi je što u jednoj velikoj većini, tu se vjerujem možete složiti sa mnom, ljudi sve čine za nešto što je daleko, nešto što je nepostojeće, a ono što je blizu to uopće ne primjećuju. Naši domovi trebaju biti mjesta gdje ćemo imati zaista sve, a na nama je da to mjesto učinimo takvim. Iskreno živim evo u stanu sam u Zagrebu, došao sam iz Njemačke evo prije neke otprilike skoro sada pa i 2 godine, nije pune 2, ali skoro 2 godine. I mogu ti reći, na prvu stan mi se svidio, onda onako kroz neko vrijeme, kad je bila ona situacija da smo bili zatvoreni radi ove korone, pa onda potres, pa vamo, pa tamo, jedan put bio me uhvatio neki strah, neka paranoja. Znao sam se osjećati baš nelagodno u stanu, do te mjere čak da sam znao što više izbivati iz tog stana samo da budem što dalje, nekako jednostavno kao da me nešto gušilo. Dok u jednom trenutku nisam odlučio preokrenuti kartu, odlučio sam zapravo ovaj stan nekako prigrliti, napraviti si da mi bude lijepo, vidiš što je ono što me muči, što je ono što me možda tjera da bježim iz tog stana i učiniti taj stan da ti postane drag, da uživaš u njemu. Kad ideš s posla da opet znaš gdje ideš, da uživaš u tom prostoru. I volio bi da određena i poruka i neki zaključak ovoga videa bude takav da vas evo možda potakne na razmišljanje kakvi su vama vaši domovi. Možda tvoj dom, kuća, stan, soba u kojoj sada jesi nije baš ono što bih htio, ali s druge strane možemo izvući maksimalno od te prostorije. Pod broj 1, ono što je za mene zaista jako važno i bitno, da ta kuća je blagoslovljena, dakle da znaš da je to mjesto gdje si ti siguran. Često puta kada sam znao dolaziti nekako i u stan, ono, dolazim kao dobar dan stančiću, hvaljen Isus, stančiću dragi, evo mene stigao sam s posla, ne, naravno da sam pukao da pričam nešto sa stanom, ali jednostavno kako si stvaraš to ozračje, atmosferu, tako će ti naravno i biti. Evo, volio bi nekako da ovo čak i potakne na neko razmišljanje kako živimo u mjestima u kojima živimo i da li imamo problem sa tim mjestom ili da li bježimo od tog mjesta, da li cijelo vrijeme maštamo za nečim desetim. Da li smo ikada dali šansu da to mjesto bude najljepše mjesto
u kojem jesmo. Mi puno puta mislimo da treba nešto vanredno se dogoditi, da trebamo dobiti na lutriji, da trebamo kupiti ovo, kupiti ono, da trebamo okrećiti zid. Naravno da evo cijeli naš život uvijek gledaš nešto da malo središ, da nešto dodatno još urediš, ali na koncu bitno je kako se sada osjećaš u ovome trenutku. Ako ima nekih dijelova tvoga stana, tvoje kuće što su prljavi i da bacaš nešto onako sve, pokušaj se suočiti sa tim stvarima, nemoj jednostavno bacati sve u neke ormare, da sve bude na nekim hrpama, da sve bude nekako neuredno, da to sakrivaš. Pokušaj se suočiti, napravi da tvoj dom bude tvoja oaza, da u tvojoj kući bude more, mjesto gdje ćeš uživati, mjesto gdje će ti biti dobro, a onda i kada odeš na more i onda kada odeš možda i u planine. Ja cijelo vrijeme govorim o moru, ima ljudi koji više vole možda planine neke ili šta ja znam, brate, tamo neke močvare, nešto. Ali smatram da je jako dobro za nas i za naš život da i ona mjesta u kojima jesmo, da nekako učinimo ih lijepim mjestima i da budemo sretni i zahvalni na tim mjestima koje imamo. To bi bilo, dragi moji, sve za danas. Kratki, mali nagovor o tvome stanu, o tvojoj kući. Dakle, u tvojoj kući može biti more, u tvojoj kući može biti plaža, u tvojoj kući može biti sve što ti poželiš. Ali ako tu kuću onako degradiraš, ako je odmah u startu srežeš, maštaš o nečem desetom, cijeli život smo onda nekako i nezadovoljni, pa onda jednoga dana kad uđeš i u te ljepše zidove, u bolje zidove, u ljepšu možda neku i kombinaciju namještaja i svega, shvatiš da možda si propustio cijeli život čekajući tog nečeg, a među tim zidovima nećeš pronaći ništa. Nije bitno kakvi su zidovi, već što je unutar tih zidova. Nije bitno kakav je pogled, što možeš vidjeti s tim očima, već kakve su tvoje oči. Nije bitno sve ono što želiš imati u rukama, već pogledaj u ono što već imaš. Vrlo jednostavno zapravo, a baš iz razloga jer jednostavno, mi ga volimo zakomplicirati, volimo uvijek tražiti u nečem desetom spas, a zapravo nam je sve tik do naše ruke. Svako dobro ti želim, držite mi se, ako neko još nije slobodno, pretplatite se na kanal, neću se uopće naljutiti. I to je to. Svako dobro, doviđenja, vozdra.